Ja sam Niklas Horvat, načelnica općine Zrinski Topolovac. Ovu našu malu općinu vodim već 3. mandat i tu se svašta događa, puno toga radi, pa ću ovaj put u kratkim crtama malo našoj široj publici objasniti što će se to sve događati ove godine u Zrinskom Topolovcu. Prije svega radimo na poboljšanju komunalne infrastrukture. Komunalna infrastruktura je problematika svih općina, a posebno nas malih gdje nema dovoljno sredstava, pa se onda snalazimo na razne načine. Ovdje svakako želim istaknuti i zahvaliti naša razna ministarstva koja nas prate u tom našem poslu i zahvatu koji mi svi imamo, jer bez nekakve kvalitetne komunalne infrastrukture ljudi nam neće ostati. No evo, mi imamo sreće da naši ljudi ostaju, imamo razna sufinanciranja i pomoć i za mlade obitelji i za djecu i mogu reći da evo kroz par godina koliko smo to uveli, to ostavilo traga i imamo pozitivne pokazatelje. Ljudi ostaju, kupuju se kuće, dajemo im ono što im treba. Evo, jedna od tih stvari je vrtić koji je sagrađen u Zrinskom Topolovcu prema onim potrebama kakve smo mi imali. Vrtić je pun, radi. Evo, a to je svakako jedan od uvjeta da bi ljudi ostali na tom našem području. Ovdje još želim istaknuti i zahvaliti županiji koja se također uključuje. I naša područna škola u Zrinskom Topolovcu će dobiti jednosmjensku nastavu, bit će dogradnja škole, imamo sada 2 razreda, a dobit ćemo još 2 razreda i jednu veliku dvoranu. Evo, to je županija prepoznala i ja sam im zahvalna na tome. Mi smo poznati po tome da imamo velik broj djece, i to je jedan i pozitivan pokazatelj za budućnost da treba na nas računati, da je ta mladost je jako važna za razvoj i ostanak, da će jednog dana tu populacija i nastaviti dalje. Komunalne infrastrukture kroz godinu naravno špinkamo mi groblja, ceste, a najvažnija stvar je da čekamo vodovod. Vodovod je nešto što je važno za život. Voda je danas jako važna i sve je manje ima. Mi još uvijek koristimo obične bunare i nakon niza svakakvih teškoća, tehničkih problema, pa čak i politike, ipak smo došli do jednog koraka do voda. Tu se svakako opet želim zahvaliti našoj županiji koja nam u tome je pomogla i evo jako smo blizu i da to realiziramo. Htjela bih još istaknuti i rad s našim udrugama. Naše udruge su nositelji svega društvenog života u našoj općini, jer društveni život je jako važan, da se ljudi povezuju, da međusobno surađuju. Mi imamo jednu, sad već mogu reći, šire poznatu manifestaciju, to je Babotučka vojna koju obično imamo u proljeće, gdje se sve udruge uključe, mještani, da pokažemo ljudima, posjetiteljima našu povijest, našu legendu. Mi smo na to jako ponosni. Puno se ljudi tu uključuje, a udruge su nositelji svih događanja tog dana. Čak evo tu mogu istaknuti, imamo datum za ovu godinu, to je na Dan državnosti 30. svibnja i vjerujem da će biti lijepo, već polako smo krenuli s pripremama. Jedna od važnih stvari koje još želim istaknuti što se tiče razvoja naše općine, tu se posebno ponosim što smo uspjeli dobiti jednu geodetsku izmjeru. 23. godine je Vlada Republike Hrvatske donijela odluku da treba krenuti sa uređivanjem građevinskog zemljišta na području Republike Hrvatske. I mi smo uvršteni i prva ploča je otkrivena kod nas u Zrinskom Topolovcu. O izmjeri, tu je bilo uvršteno oko 3000 čestica, vrijednost tadašnjih
6 milijuna i nešto kuna. To su veliki novci koje mi kao općina ne bi mogli izdvojiti. U tom trenu se to nigdje nije moglo niti aplicirati i mi smo tražili neke ponude od geodetske uprave, to je nama sve bilo nedostižno i evo na sreću posložilo se da je to vlada donijela odluku i mi smo bili uvršteni. Nastavili smo u tom tonu. Prošle godine smo dobili ostatak izmjere građevinskog zemljišta koji je još u tijeku i to je sveukupna vrijednost oko 1.300.000 eura kompletne izmjere koja je odrađena u općini Zrinski Topolovac. Evo vidim da su i mnogi drugi krenuli u tom pravcu. To je jako važno da bi ljudi mogli imati riješene imovinsko-pravne odnose na svom zemljištu ili što se tiče gradnje ili prijave na neke javne pozive ili čisto kod prodaje, odmah automatski čestica ima veću vrijednost. Tako da su to neke stvari koje nisu vidljive i opipljive kao kilometar ili 100 metara asfalta, ali i svakako jako vrijedne i važne za naše ljude koji tamo žive. Još se tu nalazi niz raznih malih projektića koja idu prema ministarstvima, ali evo, to je za sad toliko. Nastavit ćemo dalje sljedeći put.